Pa podsjetit ću vas i hrvatsku javnost, kad je Mourinho sa Tottenhamom potučen do koljena, do gležnja, čovjek je u 10 svojih televizijskih nastupa i intervjua pričao kako nikad nije doživio da postoji takav family club kao što je Dinamo. Jer je doživio tamo koliko je ta jedinstvena obitelj Dinama bila u zajedništvu da ostvari povijesni rezultat i da se izbaci Tottenham i Mourinho.